Hrvatska muška rukometna reprezentacija u siječnju putuje na Eurosmotru koja će se od polovice do kraja siječnja održati u Poljskoj. Izbornik Željko Babić objavio je proteklog tjedna širi popis kandidata koji konkuriraju za odlazak na Eurosmotru. Na njegovom popisu nije se našlo mjesta za bivšeg kapetana Igora Vorjada, ovaj puta definitivno, koji nije dobio poziv, podsjećamo ni na raniji prijateljski turnir Croatia Cup. A Babić u međuvremenu nije promijenio mišljenje. Odlučili smo svi zajedno da jednostavno moramo profilirati rezervu Igoru i da je izvrsna prilika da to bude Europsko prvenstvo u Poljskoj. I jednostavno jedanput se mora napraviti rez i dati šansu tim mlađim ljudima ako pričamo o budućnosti, ako pričamo o Europskom prvenstvu u Hrvatskoj, moramo razmišljati dalje. A sa Igorom smo obavili razgovor i ako baš bude trebalo, ako procijenimo mi da nam je Igor potreban, Igor će se ponovo vratiti i igrati. Međutim, mislim da je sad primarni cilj da mi stvorimo budućnost za Hrvatsku. Podsjećamo, Hrvatska u siječnju na Eurosmotri igra u skupini B gdje će odmjeriti snage sa Norveškom, Bjelorusijom i Islandom. Drugu rundu natjecanja izborit će tri najbolje reprezentacije koje će se križati s tri najbolje momčadi iz grupe A. Tamo su Francuska, Poljska, Makedonija i Srbija. Na neki način novi izbornik Hrvatske rukometne reprezentacije uputuje paske i svom prethodniku, Slavku Golužu i njegovom stožeru. Već smo se naslušali priča od dopredsjednika Saveza Zorana Gobca o nekim išašenim u povijesti, naravno ponašanjima naših reprezentativaca za vrijeme okupljanja, koja su rezultirala u konačnici slabijom reakcijom na terenu. Željko Babić direktno. A već smo prije uvidjeli da smo možda najslabiji u fizičkoj pripremi. I ja ne mogu to potpisati, ali da mogu istestirati druge reprezentacije, vrlo vjerojatno bi mi bili u donjoj granici po rezultatima, po pitanju fiške pripreme. Zaokret u vođenju reprezentacije dakle kreće s Poljskom i Eurosmotrom, koji će i za ostale aktualne reprezentativce biti čin istine. Znači, na Europskom prvenstvu ćemo mi vidjeti tko je tko. Biće jako teško, jako zanimljivo, sa dosta kriznih trenutaka i momenata i za mene kao izbornika i za njih kao igrače, za igrače, i vidjet će se u principu tko je ko. I to je jedna, po meni, izvrsna selekcija za kvalifikacije za olimpijadu i same olimpijske igre. Dosta čvrst stav nastup Željka Babića, koji očigledno ima podršku Saveza u sprovođenju ideje o iznimnom kristaliziranju slike reprezentacije već na prvom velikom natjecanju. Kako kaže, vremena za čekanje nema, jer... Zadnja dva takmičenja nismo osvojili medalje, a nismo ni profilirali igrače. Raditi iste stvari sa istim ljudima, očekivati druge rezultate je utopijski, bar za mene.